Osveta Anđela kaže se kad jednom dođeš do dna, možeš ići samo prema gore. 2:0, nemate šanse, odmah odostanite! Da vodimo! Pobjeda u 2 bitke odlazi timu vragova. Ako uzmu još jednu pobjedu, vragovi će biti proglašeni pobjednicima ovogodišnjeg turnira. Vragovi, na vama je red da odaberete lokaciju za sljedeću borbu između Anđela Uri i vraga Kabale. Bez obzira koliko su izgledi loši, važno je ne odustati od borbe. Budi jaka i ne boj se. Možeš to! Anđelska ekipa! Zauvijek zajedno! Pokazat ću im što ovaj Anđel zna! Kabale, je li tvoj tim odabrao mjesto za tvoju borbu s Uri? Gdje sam? Pitanje nije gdje si ti, nego gdje sam ja. Nije lako pobijediti majstora kung fu-a, a gotovo je nemoguće pobijediti ga ako ga ne vidiš. Nevidljivi let! Nažalost, zbog veta te ne smijem udarati rukama, ali s ovim oružjem neće mi biti dosadno. Ako imaš problema s ustajanjem, ne brini, ja ću doći do tebe. Nevidljivi let! Jadna Uri! Nije pošteno, kako će se boriti protiv Kabale kad je ni ne vidim? Budi jaka, Uri, ti to možeš! Ako ovako nastavim, sigurno ću izgubiti! Čekaj malo, znam kako će ona opet postati vidljiva! Vremenski let! Rekao sam je da neće biti baš tako lako. Ne to ništa, riješit će to Kabale. Hvala ti! Ako se ne varam, ti ovako koristiš ove stvarčice? A koga ti zapravo misliš pogoditi? Dvostruki let! Zgrabite je, cure! Izgleda da će jedna od nas kući. Ma ne! Borba još nije gotova! Ali Uri je upotrijebila sve svoje moći i nisu joj nimalo pomogle. Pa što onda? Vragovi su otkrili neke nove moći, na primjer gas može upravljati metalnim predmetima, a Kabirija je otkrila moć da hipnozom kontrolira umove ljudi. Da, a da nije bilo toga, ja bih sigurno pobjedila u toj borbi. Zar ne? Naravno, Slatka, to pokušavam reći. Postoje nove moći, a one nisu samo za vragove, one su i za nas. Treba ih otkriti. Ne smijem odustati, ako izgubim, netko će morati doma. Neću dopustiti da mi se prijateljice razdvoje. Neću, odbijam, ne moram pobjediti. Svijet čuvar! Uma! Uspjela je, ima novu moć. To je fantastično. Na nju! Misliš da si jedina koja se može transformirati? Let metamorfoze! Promjena životinje!
Bila si senzacionalna, Uri. Još da Raf pobjedi i bit ćemo izjednačeni. Sad je sve na tebi, Sulfus. Moraš pobjediti ili će anđeli biti izjednačeni. Da, sve ovisi o Rafi Sulfusu, ali ne još. Bojim se da ćete morati još malčice pričekati glavni događaj mog turnira. Ali zašto? Došli smo do odlučujućeg trenutka. Oprosti, tko upravlja turnirom, ti ili ja? Ja određujem pravi trenutak. Pogledajte, Ali što to znači, Arkane? kugla sudbine je odlučila da se borba timova treba održati prije borbe Sulfusa i Raf. Tako nešto se još nikada nije dogodilo. O tome ne treba raspravljati, kugla odlučuje. Anđeli trebaju odabrati mjesto borbe. Rezultat je 2:1 za vragove. Odlučili ste gdje se želite sukobiti sa svojim protivnicima? Kakvo je ovo odvratno mjesto? Mislim da je to park u nekom smiješno veselom gradu. To je glavni park u Anđelgradu. Bravo, Sulfus, pogodio si. Poznajemo svaki pedalj ovog parka. Igrale smo se ovdje još kao djeca. Zanimljivo, ali nismo ovdje radi igre. Da prestanemo gubiti vrijeme i krenemo na posao, vatreni let! Ulovite nas ako možete. Vi lovite! Ove curice nam izmiču. Kapirija, zašto ne rasplamsaš vatru? Sa zadovoljstvom. Suhi let. Što ćemo sad? Ako brzo ne smislimo nešto, osušit ćemo se ovdje na suncu. Trebamo ići tamo. Stijene će nas zaštititi dok se skupimo. Imamo ih ravno na nišanu. Gaz, jede mi se hamburger s okusom anđela. Od vas stiže led burgera! Kako je to buka? Letite, bježimo odavde brzo. Wow, odakle ti sad ta moć? Nemam pojma, nisam ni znala da ju imam. Uri, nisi ti jedina s novom moći. Ako se ti možeš pretvarati u životinje kad poželiš, izgleda da naša prijateljica Miki može iz ničega stvoriti led. Čestitam, sad je dosta priče. Ovaj vjetar mi kvari frizuru i sušuje kožu. Hoćemo u napad? Završimo ovo da mogu staviti kremu. Čekaj malo. Cure, sjećate se špilja u jezeru? Misliš na podvodni prolaz? Upravo tako. Imam ideju. Odvešćemo ih u zamku. Znam da sam spomenula suhu kožu, ali nisam htjela kupanje. Joj, daj! Borba protiv zla vrijedna je malo razmrljane šminke. Brže! Misaoni let! Moramo doći do podvodnog prolaza prije vragova. Uri, pomozi nam u tome. Vodeni let! Bravo, Uri! Miki, sad je tvoj red. Zar ćemo ih samo čekati? One ne mogu tako dugo držati dah, morat će doći po zrak. Bolje da zaronimo za njima i izvučemo ih van! Ali to je možda zamka. A kakvoj zamci pričaš? Vidio si kako su preplašene? Oblačići se skrivaju, to je sve. Ove put se slažem s Gasom i Kavirijom, smočimo krila i dokrećemo te vjetnice. Hajde, znam da želiš zaroniti, Sulfuse. Vragovi na ledu! Rekao sam da je to vjerojatno zamka.
Raf, bila si nevjerojatna. Ne, nisam ja. Bili smo tim. Sve 4. Hej, smiri se, slatki. U borbi timova pobjedio je tim Angela. Rezultat je trenutno izjednačen 2:2. Završna pojedinačna borba će odlučiti tko je pobjednik turnira Svjetla i Tame. Sada sve ovisi o sljedećoj borbi. O srazu između Raf i Sulfusa. Dobro si to rekao, Arkane, nisi ni svjestan. Borba između Raf i Sulfusa je zaista odlučujuća, ali ne za tvoj smiješni turnir. Moja sloboda ovisi o tome. Pobjeda je sigurna! Ha, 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 ha!